Iz Svetog Evanđelja po Luki, u ono vrijeme kaza Isus prispodobu zato što bijaše na domak Jeruzalemu i oni mislili da će se umah pojaviti kraljevstvo Božje. Reče dakle, neki je ugledan čovjek imao otputovati u daleku zemlju da primi svoje kraljevstvo pa da se vrati. Dozva svojih 10 slugu, dade im 10 mna i reče, trgujte dok ne dođem. Pred nama je nedjelja Krista Kralja. U Evanđelju učitelj Isus u svojoj usporedbi u slici iz života govori o kralju. Međutim, toga kralja njegovi podanici ne prihvaćaju. Mi ljudi imamo duhovnu slobodu. Hoćemo li prihvatiti Isusa za kralja? Ili će nam pak Božje kraljevstvo ostati samo nepoznata sela, tamo nekoga Špana u dalekoj zemlji? Odgovornost sami preuzimamo, posljedice snosimo. U središtu Isusove pouke upravo su talenti koje nam Bog daje svakome od nas. U svojem evanđelju Luka, znalac grčkog jezika, rabi izraz mna ili mina. Svakome od svojih 10 slugu gospodar povjerava puni novčani iznos u vrijednosti od 100 drahmi, 100 dnevnica. I to je tek ono najmanje, sitnica na kojoj će pokazati svoju vjernost, svoju vjeru. Jedan športaš ne trenira samo zato da ga trener vidi i gleda dok pazi na njega, nego on se sprema za natjecanje, za boj, treba prikupiti snage, uvježbati se i onda će se pokazati kada dođe čas. U Isusovoj pouci treći sluga ima dubok problem. Ne prihvaća ono što je njemu povjereno. Daje se voditi strahom. Ne razmišlja on o svojoj karizmi koju je dobio, nego o kraljevim poslovima, o kraljevim postupcima. Sam ne radi, ne ulaže. Ishod je, znamo, žalostan. Ostao je bez ičega. Ostanite s nama na Sportskoj televiziji.